Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Prisjećamo se malo tih naših mladalačkih dana. Nemojte nam zamjeriti. Jedan veoma bitan savjet koji želimo da dostavimo i kažemo našoj omladini jeste činjenica da je vidno da velik broj omladine danas mnogo, ali baš mnogo vremena provodi na društvenim mrežama. Mora da znamo da je vrijeme glavni faktor čovjekovog uspjeha. Nakon što mu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala otvori vrata uspjeha, vrijeme, kako ćemo mi organizirati sebe i svoje vrijeme, je glavni faktor našeg uspjeha. Mora da znamo, ako pogledamo bilo kakvu uspješnu ličnost, mi sada vidimo nekog sportistu, kako daje golove, kako daje koševe. Mi, znači, nismo svjesni koliko vremena je on uložio u sebe da bi došao na taj nivo. I svaka druga stvar. Zato, omladino moja draga, ja znam da su društvene mreže veliki izazovi, ali pazite na svoje vrijeme. Allahov poslanik alejhiselatu vesselam kaže, četiri stvari će čovjek biti pitan, njegove se noge i stopala neće pomjeriti ispred gospodara dok ne da odgovor na četiri pitanja. Jedno od četiri pitanja, gdje i kako je koristio svoje vrijeme. Moramo biti spremni dati gospodaru odgovor za svaku sekundu našeg vremena koji smo potrošili. Vrijeme se može potrošiti u tri stvari. Ili nešto što nam koristi i za dunjaluk i ahiret. Ili nešto što nam koristi za dunjaluk. Ili nešto, ne daj Bože, od čega imamo haram i zabranu. Moramo se paziti ove treće stvari. Da ne daj Bože ne provodimo svoje vrijeme u haramima. Da koristimo ono što nam koristi za vjeru i za naš dunjaluk. Zato pozivam vas, pazite na svoje vrijeme. Nije sporno da odrijedite u toku dana pola sata, pa i sat vremena da pogledate šta ima na društvenim mrežama. Ali ako želite da budete uspješni u životu, u bilo kojem segmentu, da li je to vjerski segment ili dunjalučki, morate paziti na svoje vrijeme. Morate paziti na svoje vrijeme. Zapamtite, velikan, bilo u čemu, ako želite da budete, a nadam se ako Bog da želite, puni ste snagi, puni ste elana, morate paziti na svoje vrijeme. Pazite kako organizirate svoje vrijeme da bi uspjeli, a s druge strane, znajte da ćete biti pitani kako i na koji način ste trošili svoje vrijeme. Pa zapamtite, molim vas i ponavljam, da nas je veliki problem, omladina mnogo, ali baš mnogo vremena provodi na društvenim mrežama, a od toga skoro da nema nikakve koristi. U redu, na društvenim mrežama, ako ću nešto pročitati, ako ću nešto učiti i tako dalje. Trudite se da ograničite vrijeme koje provodite surfanju i na društvenim mrežama, ostali dio vremena, edukacija, kada je u pitanju vjera, kada je u pitanju struka koju želimo da postignemo na dunjalku. Allah vam dao svako dobro, ostajte uz nas, pratite naše savjete. Duboko se nadamo da oni koji budu pratili naše savjete, da će se mnogo koristiti.